kakva stanje u Rojnju? Nisu blokirani, mi smo poslali prijedlog lani u Rojnju, nije danas. I to je sve u redu? Ne, to je tako. To je činjenica s kojom ćemo živjeti do kraja vašeg i njegovog mandata. A živjet ćemo sigurno. Ima puno težih situacija u Hrvatskoj, međutim, gledajte, mi vodimo odgovornu politiku, borimo se sa COVID-om, zalažemo se za ekonomski rast. Hrvatska u zadnje dvije godine bila suočena sa velikom krizom, zdravstvenom krizom koja je imala reperkusije i na ekonomsku situaciju, na financijsku situaciju, na tržište rada. Mi smo sve te krize iznijeli na svojim plećima, nismo zahvalni nekome ko kaže da je korona karijes, nismo zahvalni nekome koji jučer drži govor o Hrvatskoj narodnoj banci improvizacije iz koje ne znate je li za euro ili nije za euro. Dakle, to morate pitati njega, je li za ili nije, za Europsku uniju nije za Europsku uniju. Jesu u Europskoj središnjoj banci neki oholi financijski stručnjaci neizabrani pa donose neke odluke za koje niko unaprijed ne zna. Dakle, je li korona karijes, je li treba cijelo vrijeme se baviti. Dakle, šta je ovaj referendum? Oni se vraćaju na Milanovićevo pitanje od prije gotovo godinu i pol dana, članak 16 ili 17. Dakle, ovi su ti paraziti, to su prepisivači, sve dolazi iz istoga gnjezda. Dakle, mi se borimo za zdravstvenu zaštitu, za ekonomski rast, za zadržavanje radnih mjesta, za sprečavanje stečajeva, za sprečavanje otpuštanja, za super turističku sezonu, za rast BDP-a koji će biti jedan od tri najbolja u Europskoj uniji, a neko drugi se bavi zapinjanjem noge, ne znam, rađanjem nekih rupa, korama od banane i tako, svak radi svoj posao. Jučer ste rekli da... To vidi, to visi kako je naočala ima, koju dioptriju nosi. A nije kako to ko vidi, nego kako bi se to moglo eventualno pogledati? A lijepo, može se priključiti ovome što je konstruktivno. Mi radimo sve konstruktivno, ne radim ništa destruktivno. To mi je u prirodi posla i naravno. S vaše strane neka inicijativa za sastanak, razgovor, poboljšanje odnosa? Mi smo imali puno pozitivnih inicijativa, ali uvijek nalazimo na destrukciju. Dakle, moramo razumjeti. Ovo je prvi put od kad imamo ovakav sustav od 2000. godine, gdje je neko ko je izabran na dužnost predsjednika Republike isključivo u funkciji oporbe, a ne u funkciji skladnog jedinstvenog funkcioniranja svih sastavnica vlasti. Dakle, on igra ulogu nekoga ko bi trebao biti nekakav lider oporbe, pa a priori biti protiv svega. Sad imamo jednu neobičnu situaciju, mi smo se navikli, nama to nije problem, ali eto, to je tako, valjda nije dobro ulovio što bi trebalo biti zadaća. Hoćete li ga opet pozvati na sastanak? Jučer ste rekli da šteti već na međunarodnoj razini. Dobro, to je valjda jasno svakom. Pa mislite da onda tako? Ko ima i ole logike, dakle, šta su vam međunarodni odnosi? Isto kao odnosi među ljudima. Znači imate neke pozicije, stav, neke subjekte koji vam moraju rješavati neke zajedničke teme i neke probleme. Puno je lakše rješavati bilo kakve odnose između ljudi pa između država ako gajite dobre odnose. Ako se nasmijete, kažete dobar dan, kako ste, možda volim kako pomoć, ima li nešto dobro što mi možemo učiniti za vas pa vi za nas, ili ako nekog izvrijeđate, neko je fašist, neko je cirkus, neko je klaun, neko je ovakav, neko je onakav, onda ide malo teže, onda se ljudi udaljavaju jedan od drugog, kamo li neće države, razumijete? Dakle, to je ta nijansa koju moramo uloviti, o čemu se ovdje u biti radi. To sad pričate i o nastaviti... vama predsjednik o vašem odnosu? Ne, govorim o odnosima između ljudi i između država. Govorim o tome kako on etiketira i kvalificira pojedine zemlje. U zadnjih mjesec dana, to pratite, niste to vjerojatno uspjeli ne ispratiti. To je bit. Ogromne su razlike. Razlike su takve da je to sada i nekome ko jako slabo prati politiku jasno. Osim ovima angažiranima koji navijaju. To je drugo. A njih se ne broji. Može još jedno pitanje?